Dubrovnik je prometno izoliran i potrebno ga je podhitno povezati s ostatkom države i Europske unije, Pelješkim mostom i autocestom koja će ići preko hrvatskog teritorija. Poručili su sudionici okruglog stola u organizaciji Dubrovačko-neretvanske županije. Što o tome misle u vladi i Hrvatskim autocestama pokazali su time što nisu poslali nikoga od svojih predstavnika. Još otkako je u Cavtatu potkraj kolovoza premijer Milanović izjavio da će se autocesta od Ploča prema jugu graditi preko Bosne i Hercegovine, vodstvo najjužnije županije upozorava da se to kosi s već odavno donesenim državnim planovima. U prostornim planovima, u strategijama Republike Hrvatske postoji jasno rješenje tog povezivanja Pelješkim mostom i autocestom preko hrvatskog teritorija do Osojnika i onda izlazak u Bosnu i Hercegovinu, da to smatramo jedinim ispravnim rješenjem. Cestovno zaobilaženje Dubrovnika bilo bi pogubno za njegov razvoj i kvalitetu života, zaključili su na okruglom stolu predstavnici lokalne vlasti i civilnog društva. Mi možemo po primjeru Zadra višestruko povećati gospodarski i turistički promet u Dubrovniku, a što je istodobno važno, ako napravimo autocestu umjesto brze ceste, promet će biti višestruko sigurniji. Mislim da je ovo čisto napravljeno da bi se malo politički poentiralo na jednoj temi koja je u konačnosti tema koja će se rješavati na razini Europske unije i na razini međudržavnih sporazuma. Cijena brze ceste s pristupnim cestama, tvrde, nije toliko niža od cijene izgradnje trase autoceste hrvatskim teritorijem. Ja sam slobodna iznijeti svoje osobno mišljenje da zbog malog broja stanovnika u Dubrovniku nema dovoljno interesa nijedne vlade da se Dubrovnik što brže poveže. Nadaju se stoga da će i kod nas zaživjeti trend donošenja odluka od lokalne vlasti prema vrhu države, u kojem za ovakav skup nisu pokazali zanimanje.